Riječka je delta uvjetovana povijesno-geografskim posljedicama dugo vremena nosila pečat ničije zemlje. Ovaj je prostor desetljećima opsluživao u formi velikog skladišta sučeljenog samom centru grada. Apsurdnost te situacije ili ti neakcije prekinuta je 97. godine inicijativom gradskog vijeća za izgradnju mosta, kojim bi se živahno korzo prirodno nastavilo od trga Bana Jelačića, prekoračilo mrtvi kanal, te se povezalo s okupljavišnom točkom hrvatskih branitelja na Delti, prije njihovog odlaska na bojište. Ovom je činjenicom sam most postao i više od toga, prerastavši u spomenik kojim se hoda, odnosno most hrvatskih branitelja, službeno otvoren u prosincu 2001. godine. Godine u kojoj je postao i laureatom Viktora Kovačića nagrade arhitekata Hrvatske za najbolju građevinu godine. Natječajem je izdvojen prijedlog arhitektonskog studija 3LHD, koji je projektu prišao višeznačnom analizom svjestan odgovornosti kreiranja prve ciljane akcije urbanizacije ove, do tada slobodne, neurbanizirane površine. Osnovna ideja mosta je bila most jednako spomenik, odnosno jedno tijelo koje smo željeli implementirati u postojeće obale mrtvog kanala. Cilj nam je bio da obale ostanu netaknute. Taj most jednako spomenik sastoji se od dva elementa, dva arhitipska elementa, od tanke ploče preko vode i vertikale, odnosno spomenika, ploče koja je zabijena u zemlju. Zahtjev je bio dobiti što tanju konstrukciju. Na kraju, nakon svih mogućih varijanti od prednapregnutog betona, karbonskih vlakana i to, odlučili smo se za čelik i čeličnu konstrukciju, zato što je to bilo najrealnije s obzirom da u Rijeci postoji veliki broj brodogradilišta koji su sposobni to i najkvalitetnije realizirati. Taj čelični kontinuirani nosač bilo je moguće napraviti i realizirati samo u brodogradilištu i morskim putem ga dovesti u mrtvi kanal. 149 tona tešku konstrukciju nije moguće bilo transportirati cestovnim putem, niti iz ekoloških razloga jer nije moglo biti vaditi na licu mjesta. Stoga možemo reći da je most vrlo lokalan, s obzirom da je znači, uvjeti u kojima je napravljeno i grad u kojem je on nastao, kao da je projektirano zapravo da bi taj most bio takav i prilagođen uvjetima izgradnje. Konstrukciju mosta čini simetrični nosač od preko tri raspona ukupne dužine 47 metara, širine 5 metara i visine svega 65 cm. Čime sama njena izvedba i postavljanje na lokaciju predstavljaju svojevrsno tehnološko čudo, odnosno jedinstvenu realizaciju od strane riječkog brodogradilišta 3. maj i građevinskog poduzeća Krk. Izazov je bio sigurno za projektanta, bio je pogotovo za nas koji smo proizvođači čelične konstrukcije, jer je specifičan. Specifičan je ne zbog svoje težine, ne zbog svoje geometrije i veličine, nego zbog zahtjeva na taj most. Nakon dvomjesečne izrade, mostna je konstrukcija u dva dana morskim putem prevezena do same lokacije. Za tu su namjenu djelatnici 3. maja isprojektirali teglenicu, svojevrsnu kutiju koja je prenijela hodnu ploču mosta do mrtvog kanala, u kojem je ona, potopljena vodom za vrijeme oseke, provukla spomenutu plohu ispod postojećeg mosta te čekala plimu, da ispražnjena od vode postigne potrebnu visinu za okretanje 47 metara duge plohe i konačno bude postavljena na pripremljene ležajeve.
smo donijeli odluku o tegljenju mosta kanalom do mjesta montaže, nismo znali jednu činjenicu da ispod čeličnog mosta, to je prvog mosta na ulazu, postoje jedni profili koji su visoki 270 mm. Oni se nisu vidjeli izvana jer su unutra uvučeni i na razmaku su od 2,5 metra, tako da kad smo mi to ustanovili smo opće došli u pitanje kako opće baržu provući. Tako da smo mi dane i noći i noći mjerili plimu i osiku da bi dobili neku zakonitost i vidjeli da li će to opće moći proći. Vertikale mosta, izrađene u građevinskom poduzeću Krk, dopremljene su cestovnim putem i na krajnjoj su lokaciji spojene s hodnom plohom. Tako pripremljene, bile su spremne za sljedeći korak. Stvarili početnu ideju mosta jednako spomenik, da bi uspjeli obući horizontalu i vertikalu u istu plohu. Morali smo naći materijal koji bi mogao zadovoljiti uvjete postavljanja na vanjskoj površini, protukliznost, zadovoljavajući estetski nivo i dugotrajnost. I na kraju smo se odlučili za aluminij. Aluminij nam je omogućio da dobijemo jednu svjetlu i protukliznu plohu, izdržljivu na atmosferske prilike i na sol. Uspjeli smo sa jednom švedskom firmom izdizajnirati profil prilagođen našem mostu koji smo položili, znači, na horizontalu i vertikalu. Ostali elementi mosta također su nastali u posebnim radionicama. Tako su primjerice ljevane staklene ploče montirane u procjep vertikala, napravljene u Rogaškoj Slatini. Da bi se postigao dojam difuznog svjetla, pristupilo se postupku taljenja i vrlo pažljive naknadne obrade u radionici, inače specijaliziranoj za fine radove na kristalu. Prije samog tikovanja rukohvata morao se izraditi alat kojim su napravljeni specijalni noževi za dobivanje utora u rukohvatu, mjesta za postavljanje rasvjete. Ona je pak spajana u Zagrebu, da bi potom bila ljevana u epoksidnu smolu u Karlovcu. Montažom svih aluminijskih elemenata, nehrđajućeg čelika i staklenih dijelova, bavila se tvrtka za specijalne radove u građevinarstvu Almes iz Rijeke. Oni su aluminij i čelik, materijale koji se ne podnose zbog galvanskih struja, spojili kopčama od bimetala i neoprenskih podložaka u cilju sprječavanja korozije. Sama ograda je osmišljena s namjerom da naglasi jedinstvenost mosta i u tu se svrhu transparentno kaljeno staklo adekvatno uklopilo, ne povećavajući bočnu siluetu mosta, već decentno podcrtavajući njegovu snažnu formu L oblika. Jedini materijal s kojim prolaznik može stupiti u direktan taktilni odnos je rukohvat, dvostruk u svojoj funkciji. Izvedba u drvu zrači toplinom i poziva prolaznika da zastane, da se osloni, dok njegova unutrašnjost skriva sekundarnu ulogu koja se razotkriva noću.
Osvjetljenje mosta spomenika ugrađeno je u sam njegov oblik, čime ono jest dio arhitekture. Nenametljivost LED rasvjete koja ne provodi struju, već emitira svjetlost na osnovu elektronskih poticaja, tehnologija je budućnosti, ugrađena u rukohvat i unutrašnje stranice vertikala. Time most ne samo da noću zadržava jedinstveno svog volumena danju, već i lagano naglašava značajne detalje. Simbolika srebrnog hrvatskog štita jednako zrači danju i noću od aluminijskog profila, oblikujući jedno tijelo ovog spomeničnog mosta. Procijep vertikale nudi nam pogled na tračak plavog neba, prostora slobode koji se simbolički proteže do mora u daljini. Sam fizički prostor memorialne plohe, namijenjen na odlaganju cvijeća i svijeća, crvene je boje, a nastao je metaforičkim odlomom vertikale kao jednog zida, nakon čina oslobađanja prostora kao prvog koraka u slobodu. Sada kad je cijeli posao okončan, završen predan građanima Rijeke, treba reći da je bilo izuzetno zadovoljstvo sudjelovati u realizaciji projekta, jer svi koji su sudjelovali u njegovoj realizaciji su uložili i više truda nego što se moglo očekivati u čisto profesionalnog odnosa. Moram reći da mi je Most hrvatskih branitelja jedan izuzetno drag objekat, jedan od rijetkih objekata u ovih 25 godina što vodim investicije, na kome je zaista radila najstručnija ekipa i izvoditelja, i projektanata, i nadzora. Mislim da je most građen sa velikim entuzijazmom i srcem svih sudionika i da može biti na čast i njima, a kažem, meni je posebno drago da sam imao priliku voditi takav objekat. Povijesnim činom okupljanja, odlaska i dolaska hrvatskih branitelja s bojišta znakovito je obilježen ovaj prostor. Utisnuvši mu novi smisao, spojene su dvije obale. Prešlo se preko vode mrtvog kanala, probio se zid i zakoračilo se u novi prostor slobode. Slobode kao cilja njihove žrtve i građevine budućnosti. Jedan novi početak.